našom ekipom ovdje u Zagreb na finale i vidjet ćemo kako će proći. Iza Osječana nose zastavu ovdje manifestaciju. Nakon pljeska Pulanima, evo i domaćina, grad Zagreb! Ispred svoje mazaretnije i čvrsto držite a tu je i grad Zadar. Idemo Zadar. 1000 učenika, učenica, Ministarstvo turizma i sporta, Hrvatsko olimpijsko. Imali ste dovoljno vremena da malo usavršite svoje sposobnosti i evo, danas će se u roku od nekoliko sati znati svi pobjednici. Ali nitko od vas nije danas gubitnik zato što ste ovdje, zato što se bavite sportom i zato što volite sport i sa sportom nikad ne možete biti na gubitku. Ovo je pravo mjesto na kojem možete krenuti i stvarivati svoje snove ukoliko to naravno želite. Učenici četvrti razred.